Poštovane gospođe i gospodo, cijenjeni gosti, uvaženi naši glavni pokrovitelji i dragi prijatelji, ako mogu tako da se izrazim, ispred grada Zagreba, gospodine Lušetiću, uvaženi domaćine, gospodine Prla i, rekao bih, pridraga autorice ove izložbe, gospođo Križanec-Begandović i svi naši dragi prijatelji koji ste danas sa nama. U ime naše udruge i svih Hrvata iz Stavanguta upućujem pozdrave i iskrene zahvale svima koji ste nam upravo ovdje u hramu hrvatske tradicijske kulture večeras ugostili. Duga tradicija umjetnosti u tepnici slame ponikla u rukama hrvatskih žena u Stavangutu i okolici i svaka riječ o njoj i ljudima koji su je podigli na pijedestal koji danas uživa ne može nas odbiti dojmu zahvalnosti i u isti tren divljenja dostojanstvenosti koju ona sa sobom nosi. Zato kada bilježimo koju riječ ili treta iz jenica kamere i govorimo o slami gdje smo rođeni, iz koje smo potekli, gdje smo odgajani i gdje u počinak polazimo, uvijek se tu nađe mnogo naših srca. I dok vam pogled zapinje za predivnim slikama, krajolika u kome obitava nostalgična mašta naših slamarki, duša neka vam bude otvorena za toliku riječitost, vječnosti, nadanje i sna. I kada govorimo o umjetnicama koje znoj u ljepotu pretvaraju, koje trud u radost utkivaju i poštovanje s naklonom predaju, činimo to lagano i zlatno kao što rastu naše žita. Činimo to dostojanstveno, tiho govoreći od umora i briga, smrknutog, kad kad i nemilosrdnog neba ili teškog znojem natopljenog snoblja. Jedna je slika tisuću riječi. Sve su ove slike otkinuti dijelovi naših života i biti sanje. Dio su našeg uspona i životnog ponosa. Njihov je jezik slikovit, ali ako se prepustite toj tišini, i sami ćete otkriti koliko je riječita, puna priče i uspomena, puna čistote i časti, puna povjerenja i bezumnih zanosa. I upravo dok htjeli smo darivati vam ono najdragocijenije od nas, učini smo to upravo ovdje gdje znamo da med svojima smo i gdje znamo da ne manjka prijateljske otvorenosti. I dok ove iskrenošću nizane riječi privodim kraju, zaželjeh samo jedno reći. Neka vam ove slike budu naše zlatom podarena zahvala što nas primiste u vaš dom. Neka ovo gostovanje večeras ne bude samo medijska informacija, nego posjet i uspomena svojim najbližnjima. Neka ove slike, ova pjesma, naše riči i naše želje budu čestitka vama u nadi da će svima zasjati radost rođenja i zajedništvo bližnjega, u nadi da će svako osjetiti radost i puninu Božića. Na kraju ja bih se želio u ime svih nas zahvaliti ravnatelju i uručiti jednu sliku od slame koja će biti dar Etnografskom muzeju da bi vam krasili ove vaše prekrasne prostorije i sićali upravo na ove trenutke. Suradnju u budućnosti za neke druge izložbe, neke druge aktivnosti između vaših društava i Etnografskog muzeja. Hvala još jednom.